Pozdrav Raja, evo Balkan kuhinje sa jednim brzim receptom. Ovako znači, imate jufke koje su se toliko se deru i toliko su nemoguće nešto napraviti od njih. Sad ću vam ja pokazati kako da ih utrošite. Jednostavno uzmete fino ovako, izrežete ih. Ovo su skroz one tanke jufke, ali nema veze, važno ih je srezati. Evo vidite, srezati i ubaciti u zdjelu sa strane. A u ovu drugu zdjelu stavimo 2 jaja. Znači 2 jaja ili ti ga 2 jaja, kako god hoćete. Nešto malo posolite. Stavite malo ulja. I to sad uzmete ovako. Malo promiješate. Sad dodate, ne znam kako ovaj sir se zove zaista u Hrvatskoj ili dole Bosni, Srbiji tu. Vidjet ćete ovaj. Mislim, to je svježi sir, kravlji, ali ovdje se to zove Kvernega Käse. Stavit ćemo taj jedan sir. Dvije kašike ovoga, ja to zovem Millera. Sad ne znam kako vi zovete. Zaista ne znam kako. Ja ove mliječne proizvode ne znam ljudi kako se zovu na Balkanu. Jer ima ih 100 dole, tako da to malo pomiješate. Dodate mlijeka. Dodala sam znači samo malko praška za pecivo, ali trunčić na vrh onako nož. Sad u ovo uzmete. Stavite ovi jufki znači i promiješate. Ovako dodajete dok ne utrošite. Znači sve odokativno stavite koliko imate jufki. Toliko otprilike ovoga sira je ovo. Pošto ja baš znala sam prije nekad malo češće napraviti kad mi ostane ovako jufke. Ali eto. Eto ga. To je to. Pošto u mene malo nema puno smjese. Malo, znači evo uzet ću ovu malu tepsicu, nauljiti je, pouljiti, nauljiti, kako već kažete, tako. I stavite ovu, tako reći, kako bi rekli, lažna pita, unutra. I sad stavite da se peče na 220 stepenih neki 15 do 20 minuta. Sve zavisi o pečnici. Pokažem vam na kraju kako je ispala. I evo ljudi, pita je gotova. Zaista, ovo je nešto prebrzo i prejednostavno, vidite. Sad ćemo mi to da izražemo. Da vam pokažem kako je to ukusno i brzo. Sad ću vam pokazati. Da izvadimo jedan komadić.
Ovo je nešto kao ono pečena pita, ali samo brza verzija. Vidite. Boli glava. Želišno, predobra. Probajte napraviti. Nećete se pokajati. Lijep pozdrav od Balkan kuhinje.